Vjerujem, ne vjerujem. Davno su Rolling Stonesi pjevali "You can't always get what you want." Ne možeš uvijek dobiti ono što želiš. U toj klimi odgajani smo svi, neki više, neki manje. Ali generalno, svi smo redovito slušali tu rečenicu. Fantastično je to da su naši roditelji i društvo koje nas okružuje potrošili nevjerojatnu količinu energije i vremena da bi njihova djeca, odnosno mi, to razumjeli. Jer budimo iskreni, djeca dok su mala istinski vjeruju da mogu biti tko žele i imati sve što požele. Pa ipak, zna se da su djeca ogledalo roditelja, te naši roditelji nikako nisu željeli da se uz njihovu dječicu veže sinonim kao što su razmaženi, nezasitni, pohlepni, sanjari, neuzemljeni, iracionalni, neradnici, pobunjenici, neočekivani, neobuzdani i tako dalje i tako bliže. Roditelji su bili najsretniji kad su njihovi nasljednici dobivali epitet dobrog učenika, strpljivog radnika, poslušnog, mirnog, pomalo stidljivog, skromnog čovjeka. Zašto je to tako? Čini mi se da je pod krinkom "brinem se za tebe i želim da budeš sretan" nesvjesno skrivena roditeljska misao. Volim te, ali ja sam imam toliko problema da ne želim još razmišljati o tome što ćeš ti napraviti, gdje ćeš me osramotiti i koje dodatne probleme ćeš mi donijeti doma. I taman kad je sve nekako profunkcioniralo, kad smo prihvatili ta duboka roditeljska i društvena uvjerenja, kad smo počeli stvarati svoj život pod parolom "budi slobodan, budi što želiš" u granicama dopuštenog, tad smo shvatili da nešto ne funkcionira, da nismo ni sretni, ni ostvareni, jer dugotrajno instalirani programi vrtjeli su se u našem sustavu daleko izvan dohvata naše svijesti. Još kad smo počeli promatrati klimu oko sebe i uvidjeli da ljudi koji krše pravila i norme prolaze puno bolje od nas, tada smo se doista našli u čudu. Još da stvari budu bolje, počeli su se pojavljivati razno razni znanstveni i pseudoznanstveni članci i događaji koji su počeli prkositi svemu što smo do tada prihvaćali kao istinu. Odjednom, oko nas se pojavljuju ljudi koji tvrde da možeš imati sve što poželiš, da možeš biti onaj tko želiš i da postoji bezbroj mogućih ishoda tvojeg do jučer predvidljivog života. Što je istina, a što je laž? Pitaju se oni koji otkrivaju taj potpuno novi svijet. Vjerujem ili ne vjerujem, lome se svi oni koji polako mijenjaju vlastitu perspektivu. I tada, u jednom strastvenom trenutku, gotovo deliričnom, dok ruše stare navike i duboko ukorijenjena pravila, spoznaju. Sve je istina i sve je laž. U istom trenutku sve nosi apsolutni naboj bezbroj mogućnosti. Sve je na meni. Sve ovisi samo o meni. I tada grozničavo počinju doživljavati svoj život i s nevjericom promatraju što su, gdje su, kakvi su, kuda idu i polako im sviće spoznaju. Ajme, odgovornost je na meni. Cijeli život ponašam se i djelujem u skladu s onime što su me učili i to je način na koji živim. Moram postati netko drugi da bi živio neki drugi život. Trenutak u kojem osoba spoznaje da treba postati netko apsolutno drugi da bi živio neki apsolutno drugi život je trenutak kad će odlučiti hoće li se pokrenuti ili će se okrenuti na drugu stranu te nastaviti spavati. Nije pitanje da li možete dobiti sve što želite. Pitanje glasi: vjerujete li ili ne vjerujete da možete dobiti sve što želite? Šaljem vam veliki, veliki poljubac. Ana.